Došao je dan beskvasnih hljebova kad je trebalo žrtvovati Pashu. Isus je poslao Petra i Ivana rekavši im: idite i pripremite pashalnu večeru da je jedemo. Pitali su ga: gdje hoćeš da je priredim? On im je rekao: kad uđete u grad, srećete čovjeka koji nosi vodu u posudi, slijedite ga do kuće u koju ulazi. Recite gospodaru kuće: učitelj te pita, gdje je soba u kojoj bih jeo Pashu sa svojim učenicima? On će vam na spratu pokazati veliku namještenu prostoriju. Ondje sve pripremite. Otišli su i sve našli baš kako im Isus rekao, pa su sve pripremili za Pashu. Kad je bilo vrijeme, Isus je došao za sto, a i apostoli s njim. Rekao im je: žarko sam želio s vama jesti ovu Pashu prije svoje patnje, jer kažem vam, neću je jesti sve dok se ne ispuni u Božijem kraljevstvu. Isus je uzeo čašu, zahvalio Bogu i rekao: uzmite i podijelite među sobom, jer vam kažem da više neću piti od trsova roda dok ne dođe Božije kraljevstvo. Uzeo je hljeb, zahvalio Bogu, razlomio ga i podijelio im ga. Ovo je moje tijelo koje se predaje za vas. Ovo činite u spomen na mene. Isto je tako nakon što su jeli, uzeo čašu i rekao: ova je čaša novi savez u mojoj krvi, koja se proliva za vas. Ovdje je sa mnom za stolom ruka onog koji me izdaje. Sin čovječiji će umrijeti kao što je određeno, ali teško onom čovjeku koji ga izdaje. Apostoli su se počeli međusobno ispitivati ko od njih to namjerava učiniti.